Osam priča nalazi se u novoj zbirci za djecu Mrletove priče o Nišćemu. Damira Martinovića Mrleta, svima dobro poznato kao člana grupe Letri. Priče je, kaže, ne zapisao, nego snimio u jednom danu, a njihova namjena je navesti djecu da sanjaju. Snovi su uvijek ljepši nego java, uglavnom, i lijepo je sanjati. Ja kad pišem te stvari, obično se potpuno opustim i potpuno se isključim, da tako kažem. I onda te lijepe stvari, kao što su priče, kao što je pisanje, kao što je glazba, jednostavno dolazi samo od sebe. Ja puštam da to prolazi kroz mene i to tako u stvari nastaje. A priče je počeo stvarati još nekada davno, kada ih je svojim čerkama čitao prije spavanja, a ubrao kako bi sanjale najljepše snove. No, osim što je u Osijek stigao kako bi predstavio novu zbirku, Mrle je pisao glazbu i to za novu premijeru predstave Osječkog dječjeg kazališta Mendolena i Matija. Meni je jako drago što su dvije priče ušle u tekst cijele te predstave, u sadržaj predstave, i naravno kad smo to sve skupa uhvatili, pogledali, sami proces je da smo radili to dok se stvarala predstava, mi smo lagano u stvari radili glazbu i to se kao nekakve kockice, to jest kao puzzle, se to slagalo komadić po komadić, da bi eto danas imali jednu lijepu predstavu sa prekrasnim tekstom. A u predstavi moći će se prepoznati i neke priče iz Mrletove zbirke. Inače, Prajzeda Mendolina i Matije upravo se izvodi u dječjem kazalištu, a uz Mrleta i Ivanku Mazurkijević autorski je to projekt osječkih glumaca Arete Čurković i Gordana Marjanovića, koji u njoj i igraju. Bio jednom jedan veliki zmaj. Taj zmaj je letio. A bio je proštrljiv, baš kao i naši gosti. Letio, sve dok nije stigao u šumu. A kad je tamo došao, počeo je tamaniti sva stabla na koja je naišao.